Desetogodišnja Anđela Lukić, učenica osnovne škole Desanka Maksimović iz Prijedora, boluje od leukemije. Anđelini školski drugari organizovali su humanitarnu prodajnu izložbu rukotvorina da bi prikupili novac za njeno liječenje. Djevojčica se nalazi na liječenju u Beogradu i čeka transplantaciju koštane srži. Sve što su napravili učenici zadrugarske sekcije izložili su da bi prodali to sa jednim ciljem, da prikupe novac za bolesnu drugaricu. Prodajna izložba za učenike ove škole i njihove roditelje organizovana je drugi put. Novac od prve prodajne izložbe smo donirali za liječenje naše bolesne drugarice Anđele Lukić, a novac od ove izložbe će također ići u svrhu liječenja. Ja sam kupio snježnu fugu koja je oko 5 maraka. Da joj pomognem da ozdravi. Zbog teške bolesti Anđela nije više učenica ove škole. Iako organizovanoj nastavi prisustvuje u bolnici u Beogradu, drugari iz Prijedora prikupljuju novac kako bi se Anđela što prije vratila u školske klupe. Oni sada čekaju tu transplantaciju koja bi trebala da se obavi koštane srži. E sada, to sve zavisi od njenog stanja. Uglavnom naši su kompetentnog davalca. Sva sredstva koja se ostvare prodajom njihovih proizvoda bit će namijenjena u humanitarne svrhe. Osim mnogobrojnih društveno-korisnih aktivnosti učenika i nastavnika ove škole, humanitarni rad je neizostavan dio aktivizma. Tako je u prethodnom periodu, zahvaljujući humanitarnim akcijama, prikupljeno oko 5.000 maraka za liječenje dvije djevojčice iz ove škole.